Hvala Isuse Marija, ja sam Boro Gavran, svećenik Bečke nadbiskupije. Danas uveliko je raširena tema karizmatski pokret u katoličkoj crkvi. Njegovi početci, o tome ćemo promišljati narednih minuta na osnovu osobe blažene Elene Gvera. Tekst preuzet iz ICCRS Rundbrief. O nastanku karizmatskog pokreta 20. stoljeća i da li je stvarno njegov početak u protestantskom okruženju. 2017. na jubilej karizmatskog pokreta izašao je članak o blaženoj sestri Elena Guera, misionarka Duha Svetoga. Blažena Elena Guera 1835-1914. ušla je u povijest karizmatske obnove kao ona koja je pripravila put i hrabro je zastupala svoju nakanu. Da Duh Sveti bi se trebao vratiti u svijest crkve. Ali tko je bila ta žena po kojoj se cijelo stoljeće uspjelo nazvati doba Duha Svetoga i što ju je stvarno pokrenulo? Elena Guera potječe iz plemičke obitelji i primila je odgoj koji je takvo stojao. Njezino biće je prožimala želja učiniti nešto dobro za Boga. Srce je gorjelo za obraćenje nevjernika. Voljela je posjećivati siromašne i bolesne svoga grada. Taj grad se zvao Luka. Zapisala je svoje duhovne nakane i ideje u mali brošure i traktate. Elena je okupila oko sebe istomišljenike i kao mlada žena osnovala molitvene skupine za molitvene inicijative, Vječna gornja soba širom svijeta i zajednicu oblate, to je službenice Duha Svetoga. Sestra Elena se brinula da ljude dovede u blisku vezu sa Svetim Duhom. Crkva i društvo, kaže blaženica, trebaju Duha Svetoga za vlastitu obnovu i revitalizaciju, kao nikad do sada. U tom je nastojanju bila neumorna, poticala je na molitvu Duhu Svetom, bila je u kontaktu sa svećenicima i biskupima, pozivala ih da podučavaju i propovijedaju o Duhu Svetomu. Sestra Elena u svojim je dnevnicima opisala sebe kao siromašnu sluškinju Duha Svetoga, pa čak i kao nositeljica njegovog prtljaga. Budući da se odaziv na njezine napore činio preniskim, porasla je njezina želja da od pape traži potporu za veće širenje njezina djela. Poruku sestre Elene voljno i otvoreno je prihvatio papa Leo XIII. 1810-1903. Samo tri tjedna nakon prvog pisma, papa je uveo svečano vrijeme molitve Duhu Svetom između dana uskrsnuća i duhova, danas poznato kao duhovska novena. Između 1895. i 1903. sestra Elena napisala je papi ukupno 13 pisama. Ona ga je potaknula da pozove biskupe da zajedno s vjernicima moli za novo izljevanje Duha Svetog i za jedinstvo kršćana koje samo Sveti Duh može donijeti. Papa Lav XIII. Je 1897. odgovorio na Elenin zahtjev napisavši encikliku Divinum Illud Munus o Duhu Svetom. Ovaj tekst govori o zahvalnosti Duhu Svetom i njegovim darovima. Papa Leo u Svetoj 1900. godini čovječanstvo posvetio srcu Isusovu. Sestra Elena osjetila je unutarnji impuls poticaj da zamoli papu da započne i proglasi novo stoljeće zazivom Duha Svetog i njemu ga posveti. Papa Leo je prihvatio ovaj prijedlog i otpjevao himnu u ime cijele crkve Veni Creator Spiritus, dođi stvorče duše svet. Ova molitva nije prošla bez uspješno. Istog dana doista je došao Duh Sveti sa svojim darovima kao u vrijeme prvih kršćana. Međutim, molitva je na drugačiji način uslišana nego što su sestra Elena i papa očekivali. Duh Sveti je se najprije izlio na ljude izvan katoličke crkve koji su bili u neprestanoj molitvi Duhu Svetom. Navečer tog istog dana kada se papa molio u Rimu, grupa američkih protestanata na čelu sa Charlesom Focusom Parkmanom 1873-1923. doživjela je izljevanje Duha Svetog i njegovih darova. Još jedan
Početni događaj za tokozvani pentakostalni pokret bio je oživljavanje misije na ulici Azusa Street Mission u Los Angelesu pod vodstvom afroamerikanca Williama Seymoura. Duh Sveti nije slijedio konfesionalne granice. Od toga je prošlo još neko vrijeme do 1967. godine prije nego su pripadnici katoličke crkve primili krštenje Duhom Svetim i doživjeli izljevanje karizmi, što još uvijek vidimo kao polazište karizmatične obnove u katoličkoj crkvi. 50. obljetnica je proslavljena 2017. godine, naročito vrijeme kada se naša crkva značajno promijenila, to jest ovozemaljska moć pape oslabila s gubitkom papinske države u vrijeme sestre Elena Guevara. Ova mala i neprimjetna sestra okrenula je pogled crkve opet na snagu crkve koja se ne gradi na vojsci i vladanju, a što je već odavno zaboravljeno, nego na snazi Duha Svetoga. Kad je 26. travnja 1959. bila proglašena blaženom, papa Ivan 23. nazvao ju misionarom štovanja Duha Svetog u naše vrijeme. Svjedočeći o izvanrednom pozivu sestre Elene u crkvi, njenoj hrabrosti i u kojoj je i ona živjela i danas nam služi kao primjer.